Dobar dan i dobrodošli u Anđeosku kuhinju. Za današnje kulinarsko druženje pripremit ćemo ruže od tijesta u umaku od pelata i bućini sjemenki. Prvo zamjesimo tijesto kao za domaće rezance. Za pripremu umaka prvo ćemo propirjati crveni luk i češnjak. Luk je pirjan, dodajemo pelate rajčice, sjemenke buće, sol, papar, crvenu papriku i podlijemo malo vodom. Dok se umak kuha, oblikovat ćemo ruže od tijesta.
Umah izradimo štapnim mikserom i u njemu prokuhamo ruže 10 minuta. Serviramo i sa parmezanom. Uz vrhunsku boš tehniku, jedna minuta je dovoljna da nam umak prokuha i jedna minuta je dovoljna da dobijemo glatki umak. Došli smo do kraja današnjeg kulinarskog druženja. Ruže od tijesta, umaku od pelata i bućini sjemenke su gotove. Anđelska kuhinja želi vam dobar tek.